Odlazimo sada do Düsseldorfa, tamo nas čeka Srećko Matić. Srećko, gledamo s pozornošću i pratimo različite reakcije koje stižu i iz Moskve i iz Kijeva, ali i iz naravno glavnih gradova najvažnijih članica NATO-a. Kakva je situacija u Njemačkoj? Njemačka je tu u jednom položaju u koji mnogi doživljavaju kao soliranje u odnosu na strategiju NATO-a. Upravo tako, Domagoj, to je upravo ono što čujemo posljednjih dana iz nekih od najvažnijih partnerskih zemalja Njemačke, na primjer iz Sjedinjenih Američkih Država ili istočnoevropskih članica Evropske unije i NATO-a. Svi oni govore da Njemačka doista gubi vjerodostojnost i onu dozu pouzdanosti koju je imala dugo kao partner unutar tih asocijacija. Neki čak kažu i u Njemačkoj da je aktualna savezna vlada svojim ponašanjem u ovoj krizi na najboljem putu da prokocka onaj dobar dio reputacije koje je proteklih desetljeća priskrbila Angela Merkel. Ovo je prva velika vanjsko-politička kriza s kojom se suočava nova semafor koalicija u Berlinu i ono što se za sada može zaključiti, vlada ne govori jednim jezikom, vlada nema ujednačen stav, unutar vlade postoje različita mišljenja o tome kako bi se i Njemačka trebala odnositi i prema Rusiji, prema Ukrajini, ali naravno i prema zahtjevima saveznika, a to može u ovoj situaciji biti fatalno u situaciji u kojoj se na granici Ukrajine nalazi otprilike stotinjak tisuća ruskih vojnika, znači ne samo fatalno za Ukrajinu, već fatalno naravno i za Njemačku i za kompletan Zapad i ekonomski, a i u pogledu mogućih izbjegličkih valova u slučaju da se eskalacija doista dogodi, da rat doista počne. Ono što posebno upada u oko je da je u ovim danima dosta tih njemački kancelar Olaf Scholz, koji se nije jasno pozicionirao po pitanju odnosa prema Rusiji, dosta je tih, a kad je kancelar tih, onda naravno puno glasnije odzvanjaju glasovi onih koji zahtijevaju da se više uvaži mišljenje i Rusije, da se uvaže zahtjevi Rusa. Nalazimo se trenutno u situaciji u kojoj mnogi i u Njemačkoj imaju osjećaj da nova vlada previše misli o svojim interesima, čak i ekonomskim interesima, a ne interesima zapadnih asocijacija, tako da se sve čušće čuju i zahtjevi, čak pomalo i čežnja za Angelom Merkel, koja je naravno imala dobar kontakt sa Vladimirom Putinom, čak i u fazama u kojima ih je jako puno toga dijelilo, čak i više dijelilo nego spajalo, ali ona je barem imala, kako kažu ovdje ljudi koji to znaju iz prve ruke, njegov telefonski broj, mogla ga je nazvati u svako doba dana i noći, a za kancelara Scholza to se očito ne može tvrditi, jer kako piše ovih dana i britanski ekonomist, u posljednja dva mjeseca od kako je Olaf Scholz kancelar, usprkos ovom pojačavanju tenzija, on je samo jedan jedini put razgovarao s Putinom, a to je bilo konce prosinca. Pritom spomenuo si sam ekonomske izazove koji potencijalno utječu na ovako njemačko taktiziranje, jer prošli put smo razgovarali o tome da baš unutar SPD-a postoji nešto što možemo nazvati i frakcijom koja ima poseban senzibilitet za Rusiju. Međutim, pitanje energenata potencijalno je nešto zbog čega Scholz možda samo manje spretno od Angele Merkel taktizira kada je u pitanju Rusija. Ne radi se naravno samo o pitanju energenata. Njemačka je doista de facto i de jure ovisna o energentima iz Rusije. Podsjeća se naravno ovdje uvijek da su Rusi bili pouzdani dostavljači energije i u najgorim danima hladnog rata, da nikada nije bilo problema s dostavom, no ovaj put, kako kažu i sami stručnjaci koji znaju kakva je situacija na terenu, da se nikada u povijesti nije dogodilo da u ovo doba godine, a imamo sada početak veljače, da su u ovo doba godine spremnici, odnosno rezerve plina u Njemačkoj na tako niskoj razini, znači nikada nisu bile manje i sve češće i oni kažu nekako ćemo valjda pregurati pod uvjetom da veljača ne bude prehladna. To mi se Domagoj ipak ne čini pretjerano optimistično i ne izgleda kao nekakav održivi koncept u ovoj aktualnoj situaciji. Unutar vlade doista postoje razlike oko mišljenja, recimo ministrica vanjskih poslova Annalena Baerbock zastupa mišljenje da treba imati malo jači i oštri stav prema Rusiji i zalaže se naravno za pregovore, a ne sankcije. Ona zastupa ono staro mišljenje koje je bilo uvriježeno dosta dugo u njemačkoj diplomaciji. Ona je tko pregovara, taj ne puca, po mom mišljenju, prilično plemenito, ali ipak naivno. Podsjećam naravno da su Njemci imali i takav stav i za vrijeme ratova u Hrvatskoj i u susjednim zemljama, kada vrlo dobro znamo da oni koji su pregovarali, sklapali pregovore, da su nastavili razarati gradove i ubijati ljude. A na drugoj strani SPD, u kojem doista, kako kažeš, postoje različite frakcije, Olaf Scholz je relativno tih, ali zato, kažem, sve glasnije odzvanjaju mišljenja ljudi poput Gerharda Schrödera, najvažnijeg Putinovog lobiste u Europi, zapravo u svijetu,
koji se zalaže za to da se više računa i obrati pažnja na to što doista želi Putin. On je čak u svom podcastu prije nekoliko dana rekao i optužio Ukrajince da oni zveckaju oružjem, mora se naravno to još jednom ponoviti Domagoj, on je optužio Ukrajince da oni zveckaju oružjem i opet imamo naravno i neke druge ljude kao aktualnog šefa stranke Larsa Klingbeila koji se nakon kriznog sastanka u ponedjeljak u Berlinu pokušao prezentirati kao pouzdan partner Zapada i rekao je da su sve opcije na stolu i da od Rusije, da je Rusija inicirala eskalaciju. Međutim, na višestruki upit naše kolege sa televizijske postaje ARD o tome da li to znači taj jasan stav da je na koncu konca u slučaju eskalacije Sjeverni tok 2 mrtav, Lars Klingbeil nije uspio preko svojih usana prebaciti rečenicu da, to je doista tako. Na tragu toga morate pitati je li u Njemačkoj bilo kakvih odjeka za Hrvatsku neujednačenu politiku prema rusko-ukrajinskoj krizi i strahu od eventualne ruske invazije na Ukrajinu. Pričali se što u Njemačkoj o tome da na jugu Europske unije jedan premijer, jedan predsjednik države vrlo dramatično, javno, različito raspravljaju i optužuju jedan drugoga za to da rade u interesu nekog trećeg, a ne vlastitog države. Domagoj, uočilo se, pričalo se i po tom pitanju, pojednostavljeno govoreći, postoji jedna dobra i jedna loša vijest. Dobra je da zbog izjava i predsjednika Milanovića i prepucavanja sa premijerom Plenkovićem, sada i oni malobrojni Njemci koji nisu baš puno znali o Hrvatskoj, znaju dosta o Hrvatskoj, barem po pitanju ovog aktualnog sukoba, i imaju neko mišljenje o Hrvatskoj, a ona loša vijest u tom kontekstu, njihovo mišljenje baš i nije najbolje. Pričalo se doista, registriralo se naravno vijest. Ja sam proteklih dana kontaktirao i više zastupnika u njemačkom Bundestagu iz različitih stranaka. Mnogi od njih zapravo i ne žele javno govoriti o tome što su uočili i što su zapazili, već više u offu, znači off the record, u neformalnim razgovorima. Registriralo se, pričalo se, iznenađeni su naravno i smatraju da takav način komunikacije i takve izjave recimo predsjednika Milanovića nisu baš najproduktivnije u situaciji u kojoj se traži diplomatsko rješenje. Oni ipak podsjećaju da je Hrvatska relativno mala zemlja i da je relativno ograničen učinak tih riječi. Podsjećaju da Hrvatska, kako mi je rekao jedan sugovornik, nije geopolitički div. Ovdje se po pitanju geopolitičkog utjecaja Hrvatske, po mom mišljenju, još uvijek najviše sjeća i najviše je ostavilo učinka ono grljenje Emanuela Macrona na svjetskom prvenstvu 2018. od strane bivše predsjednice. Naime, ne želi se govoriti javno kako se naravno i ne bi dao dodatni publicitet tim izjavama. Ipak smatraju da su štetne jer je to dokaz da i unutar NATO-a, unutar Europske unije postoje određene pukotine koje netko u ovom slučaju, naravno Rusi, mogu iskoristiti. Jedan od rijetkih koji javno želi govoriti i o Milanoviću i o Plenkoviću je zastupnik SPD-a hrvatskih korijena Josip Juratović. On mi je u intervju za Deutsche Welle vrlo oštro kritizirao Zorana Milanovića, čovjeka s kojim je proslavio njegovu izbornu pobjedu u izbornom stožeru u Zagrebu na posljednjim predsjedničkim izborima. Rekao je doslovce da je Milanović populist koji zajedno s Janšom djeluje u orbiti Orbana i zapravo izvodi rusku politiku unutar Europe, Europske unije, na taj način naravno narušava jedinstvo Europske unije. Došto ga je oštro kritizirao zbog toga, čak je i branio Plenkovića i rekao da on vodi dosta dobru, pametnu politiku za Hrvatsku. Ukratko zaključak, registriralo se, ali se baš puno ne priča u Bundestagu javno, jer još nije došlo vrijeme tih nadležnih odbora. U medijima se naravno piše, recimo Der Spiegel u novom izdanju napisao jedan kratki članak u kojem govori o, citat, populističkim provokacijama Zorana Milanovića. Biće zanimljivo čuti hoće li biti reakcije Zorana Milanovića na ovu usporedbu sa Janšom, koji ipak za razliku od hrvatskih političara ne krije želju da se intenzivnije poveže sa Višegradskom skupinom, a unutar nje onda i naravno sa Viktorom Orbanom, koji pak njeguje također iznimno dobre odnose sa Vladimirom Putinom u odnosu na prosjek Europske unije. Čekamo dakle novo pojašnjenje Zorana Milanovića o poziciji koju bi Hrvatska trebala zauzeti u ovoj krizi. Ako moramo napomenuti, čini mi se da je jučer ipak reterirao jer je inzistirao na tome da on prije svega želi mir i da se sačuvaju svi ljudski životi s jedne i s druge strane. Hvala ti za sada, Srećko Matić, novinar Deutsche Welle, bio je uživo s nama iz Düsseldorfa.